Hrvatska liga protiv raka ponosna je na pokretanje inicijative s partnerima da Hrvatski sabor 2011. godine donese odluku o proglašenju Nacionalnog dana borbe protiv raka vrata maternice u Republici Hrvatskoj. Ponosni smo i na povijesni uspjeh donošenja Nacionalnog strateškog okvira protiv raka do 2030. godine. Njime su Vlada i Sabor Republike Hrvatske usvojili krajem prosinca 2020. godine i ciljeve i ambicije vezane uz smanjenje pojavnosti i smrtnosti od raka vrata maternice i raka uzrokovanog HPV-om. Neki od najvažnijih ciljeva za koje se Hrvatska liga protiv raka godinama zalaže i podupire su: povećati svijest javnosti o povezanosti HPV infekcija s nastankom karcinoma te mogućnostima prevencije, kontinuirano podizanje svijesti žena i javnosti o prevenciji raka vrata maternice, kontinuirano provođenje edukacija zdravstvenih radnika uključenih u program probira te javnost o prevenciji ove vrste raka, unapređenje i praćenje učinkovitosti postojećih i uvođenje novih mjera probirnih pregleda, odnosno povećanje postotka odaziva na probirne preglede od edukacije javnosti do učinkovitog uključenja lokalne uprave. Smanjiti rizik od premalignih i malignih lezija vezanih uz perzistentnu HPV infekciju u osoba koje se cijepe. Povećati odaziv na cijepljenje kod učenika i učenika 8. razreda osnovnih škola uz preporuke globalne rezolucije o eliminaciji raka vrata maternice Svjetske zdravstvene organizacije s procijepljenošću protiv HPV-a do 90%. Smanjiti pojavnost premalignih lezija vrata maternice kod djevojaka i mladih žena za 30% do 2030. godine. Smanjiti pojavnost i smrtnost od raka vrata maternice za 50% nakon 3 ciklusa provedbe dobro organiziranog nacionalnog programa ranog otkrivanja raka vrata maternice. Smanjiti smrtnost od raka vrata maternice za 25% do 2030. godine. Pridružite nam se i vi u zajedničkom herojskom iskoraku u budućnost bez raka vrata maternice i HPV-a.